Danela, recite nam kako ste se odlučili za rad u neprofitnom sektoru? Jesu li presudila vaša osobna uvjerenja ili to smatrate poslom kao i svaki drugi? Pa ovako, s obzirom da sam magistrirala novinarstvo, prvenstvena želja mi je bila baviti se novinarstvom, no nekom kratkom, recimo, to tako stažem u redakciji, shvatila da se novinarstvom zapravo više mogu baviti izvan njega i da pokretati nekakve društvene promjene mogu se više izraziti i zapravo mogu više raditi u nekom drugom okruženju. Centar za mirovne studije je mjesto koje vrijednosno odgovara mojim osobnim uvjerenjima i to nikako ne bi nazvala poslom, koje traje od 9 do 5, na primjer, jer osim radnog vremena koje je naravno 0 do 24, jer ste vrlo ovisni o političkom kontekstu i okruženju, vijestima koje se dešavaju na svakodnevnoj bazi, zapravo ne možete se isključiti u 8 navečer ako, na primjer, dolazi izbjeglički val iz Srbije u Hrvatsku. Tako da svakako ne bi to nazvala isključivo poslom, možda malo utopistički reći način življenja, ali je to sigurno nešto što odgovara mojim osobnim uvjerenjima. I to je baš lijepo. Vi ste zaduženi za odnose s javnošću. Možete li nam reći koliko je uloga marketinga u neprofitnoj organizaciji poput vaše? Pa izrazito bitna uloga marketinga. Ono što je ključno, znači nama je uvijek cilj da poruke koje zagovaramo, koje komuniciramo, da dođu do što većeg broja ljudi. Udruge često okupljaju samo isto mišljenike, recimo, i osobe koje, kao što sam ja, na primjer, vrijednosno odgovaraju tim istim stvarima koje zagovaramo. No ideja je zapravo da poruke idu više u mainstream, da idu do što većeg broja ljudi, pogotovo mladih ljudi koji onda mogu na neki način postati glasnogovornici tih istih poruka. U tom smislu nam je izrazito bitan i ovaj klasičan marketing. Možda ga ne koristimo mnogo zbog sredstava koje se njemu treba zapravo posvetiti, no kroz društvene mreže radimo jako puno. Isto tako u svakodnevnom radu, u odnosima s medijima, svakodnevno komuniciramo s njima. Možda nekad ne reagiramo mi kao Centar za mirovne studije na neke političke momente, već u dogovoru sa novinarima im dojavljamo neke informacije ili komuniciramo na neki drugi način. Uglavnom, odnosi s medijima su nam zapravo svakodnevni posao i izrazito bitan. Rekli ste da je vaša udruga poželjan poslodavac, a pitanje koje sigurno zanima naše studente je postoji li interes za zapošljavanjem osoba iz sfere marketinga i komunikacija? Pa da, možda to nije prvenstveni nekakav profil ljudi koje udruge često traže, no svakako je nekakav trend tome da i udruge i organizacije civilnog društva zapravo zapošljavaju osobe koje se profesionalno bave marketingom, odnosima s javnošću, komunikacijom kao takvom. Upravo iz ovog razloga koje sam malo prije navela, iz tog cilja da nam poruke dođu do što većeg broja ljudi. I u Centru za mirovne studije ja sam dosta friško, recimo, zaposlena tamo, ali smo shvatili da nam je bitno da se osoba, stručna osoba bavi tim temama, na koji način artikulirati poruke, da li ćemo jedan dan ići s priopćenjem, drugi dan sa preskonferencijom, treći dan organizirati stručni skup, da je bitno imati osobu među svojim redovima koja na neki način zna koji su alati i na koji način će koji alati doprijeti do kojeg broja ljudi. Tako da udruge sve više zapravo zapošljavaju osobe koje se bave ili marketingom, ili komunikologijom, novinarstvom, baš iz tih razloga što je bitno doprijeti do što većeg broja ljudi i da se ta poruka puno više čuje. To je baš sjajna onda vijest za naše studente. Tako je, neka prate web stranice Centra za mirovne studije, možda se desi nekakav oglas za posao. Eto, draga Danela, hvala vam za intervju i što ste nas počastili gostujućim predavanjem. Hvala vama što ste me pozvali, bilo je ugodno i lijepo.